Ovakva ih je scena dočekala jučer kada su ušli u blagovaonicu. Derutna škola sada se doslovno raspada. To jutro su zaposlenici došli u školu i vidjeli su sve palo po stolovima, sva sreća djeca nisu bila. Otpala je žbukar i gips, sve je bilo vlažno, mokro, tako da zaista zastrašujuće je djelovalo. Dodatan problem je i evo ovo što se sada dogodilo, da je nakon ovog snijega, kad se počeo topiti snijeg, dakle voda provalila u blagovaonicu, otpao je jedan dio stropa i zaista je curilo kao da neko lijeva iz šalice. Bila je to kap koja je prelila čašu. Više od 40 godina star objekt u Zrinskoj odavno ne odgovara ni minimalnim uvjetima za rad, a o pedagoškim standardima modernog školstva nema ni slova. Ovoga puta roditelji su odlučili reagirati te medijima prenijeti čitavu priču. Moja djevojčica je Mija, ima Down sindrom. Višestruka oštećenja zdravlja, prošla operaciju srca, crijeva, oštećenja mozga ima. Moja kćer Maja Paladinić, ona ima 8 godina, a ima autizam. David ide u školu ovu, jel, Milan Amruš, i evo, samo bih htjela reći da su uvjeti jako loši, znači nepodnošljivi, djeca ne mogu napredovati, nazaduju. Nedostaje prostornih kapaciteta, umjesto da uče i napreduju, često se radi, uči pa čak i na WC ide, na smjene, jer mjesta nema za sve. I nama nedostaje učionica, nedostaje nam kabineta, sanitarnih čvorova, svega, nemamo ni spremišta. Za osoblje sanitarni čvor je samo jedan, a nas sad ima 67, zaista i muški i ženski WC. A isto tako za djecu ima samo 3 WC-a, imamo 106 učenika, a 3 WC-a, jedan ženski i dva muška. Dakle, dugo bi trajalo dok ja sve nabrojim što nama treba. Da ta djeca moraju ići u 2 smjene u školu, to je neprihvatljivo. Za ovakvu djecu to je neprihvatljivo. Nemamo rehabilitacije, nemamo senzoričnih vježbi, nemamo kinezioterapeuta dovoljno, defektologa, logopeda, ali to sve ovisi opet o tom prostoru jer ih ne možemo zaposliti više. Ovi koji rade se trude, koliko sam. Oni su odlični, to je sve jedna mlada populacija stručnjaka koji su stvarno zaista divni i koriste maksimum i više od maksimuma i posvećuju svoju pažnju ovoj djeci i rade s njima najbolje što mogu. Prostor je mali, sve je jako staro, puno djece ima, znači 107 đaka i sanitorni čvorovi su jako loši. Popisu problema nema kraja. Izgradnjom kružnog toka, kažu, još će biti teže jer gust promet sada je doslovno ispred njihovih prozora. Na pitanja koja su postavili nadležnima i dalje nema odgovora. Obratila sam se Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta. Oni su tražili očitovanje ravnateljice. Ravnateljica je stvarno ispala fer, očitovala se odmah. Grad nije. Od studenog 2016. se čekaju očitovanje grada. Znači, grad ignorira i nas, a i ministarstvo. Jednostavno uopće ne poduzimaju ništa. Evo koliko imamo istog gradonačelnika dugo, već 3 mandata. U 3 mandata se ništa nije riješilo za ovu školu. Nova škola i dalje je samo obećanje u koje malo danas tko i vjeruje. Nemamo službenih informacija. Čuli smo kao i svi iz medija da se priprema izgradnja nove škole, ali nemamo nikakvih detaljnih informacija o tome. A ja se nadam da će neko čuti, jer evo, mi smo već više puta, mislim da su svi već obaviješteni, ali nažalost niko nas nije ozbiljno shvatio niti čuo zapravo. Ne znam šta bi rekla, vjerovatno nemaju sluha za nas, nisu u našoj koži, pa ne mogu znati, a mi, moje dijete do 21. godine mora ići ovdje, tako da dug put je njezinog ovdje, ona je tek sad krenula, tako da budućnost joj je ovdje. Sve za djecu na kraju. Sve za djecu, tako je. Da ste se družili ovoga puta roditelji. Tako je. Stvarno ćemo poduzeti sve i idemo do kraja. Nećemo stati. Po osmijeh ove djece ne biste prepoznali da ima problema, no njihovi roditelji dobro znaju. Svaki dan bez primjerenih rehabilitacijskih i obrazovnih elemenata za njih znači dodatno zaostajanje za vršnjacima, a to je nedopustivo. Grad Slavonski Brod brine za puno toga zašto su djeca s poteškoćama ostala po strani, i to već godinama. Roditelji više nemaju strpljenja, ostaje razočaranje i tuga. Zašto nema novaca za novu školu i zašto sustav za kazuje baš na njihovoj djeci?